Preventivnu akciju kontrole brzine u blizini osnovne škole Bistra policijski službenici iz Odjela za sigurnost cestovnog prometa Zaprešić proveli su u sklopu nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa Poštujte naše znakove. Svi vozači koji su vozili u skladu s prometnim propisima i pridržavali se zadane brzine od 40 km na sat bili su nagrađeni, a svi oni koji su prekoračili dopuštenu brzinu upozoreni su od strane učenika i policijskih službenika. Znači sve je to podređeno toj djeci i tim najmlađim pogotovo koji su novi sudionici u prometu, a osobno su najmlađi i najmanji, samim ti su i najranjiviji u prometu. Ovo je super akcija, jer stvarno ima vozača koji ne poštivaju ta pravila. Što poručujete drugim vozačima? Pa ipak da bi treba na djecu pripaziti, jer ipak to su naša djeca, nisu ničija tuža nego naša. Poštujte naše znakove, preventivna je akcija pokrenuta još 1994. godine, usmjerena na zaštitu djece u prometu te sprečavanje ugrožavanja njihovog života. Nažalost, moram reći da ima oni vozača koji se ne pridržavaju brzine. Uglavnom, mogu vam reći, brzine su između 60-70 km, tako da te vozače upozoravamo, ali evo, imali smo i jedno 5-6 vozača koji su se vozili brzinom od 40 km na sat. Ja sam baš imam tu prilike gledati da prebrzo voze po selu. Baš pored mene, gore pored kuće, voze prebrzo i to mi nije baš drago. Jer može se na autoputu voziti brzo, ali ne mora se u selu voziti. I zato se držim toga. Nadamo se da će vozači opreznije voziti i u ostalim mjesecima, kako bi se smanjio broj stradalih mališana. Poštujte naše znakove! U subotu 1. listopada od 5 sati i 30 minuta do nedjelje 2. listopada u 18 sati zbog sanacije kolosijeka bit će za sav promet zatvoren željezničko-cestovni prijelaz u Savskoj ulici u Zaprešiću preko pruge Zagreb-Savski Marof. Zbog asfaltiranja spomenutog prijelaza za sav promet prijelaz će biti zatvoren i u četvrtak 13. listopada od 8 do 18 sati. Za vrijeme navedenih radova promet će se odvijati prema privremenoj prometnoj regulaciji prometa. Grafički prikaz i detaljne informacije možete pronaći na web stranicama grada. Srednja škola Ban Josip Jelačić upisuje polaznike u programe obrazovanja odraslih. I ove godine polaznici mogu steći srednju stručnu spremu ili se prekvalificirati za trogodišnje programe prodavača, kuhara, slastičara i konobara, te za četverogodišnje programe ekonomista, hotelijersko-turističkog tehničara, komercijalista i turističko-hotelijersko-komercijalista. Promjene su u suvremenom društvu takve da jednostavno, ako jednom stanete sa obrazovanjem, vjerojatno će vas vrijeme, da tako kažem, pregaziti. Pa upravo zbog toga mislim da odrasli trebaju razmišljati o tome što mogu učiniti kako bi, pa ne samo povećali svoja znanja, nego i u nekom formalnom smislu zapravo dobili neke nove kompetencije, neke nove svjedočbe, odnosno potvrde da su kvalificirani za neke druge nove poslove. Prijave se podnose u tajništvo škole do 30. rujna. Školska godina počinje početkom listopada, a sve dodatne informacije možete pronaći na internet stranici škole. U četvrtak 29. rujna u 18 sati lutkarsko kazalište Mali Cvrčak izvešće predstavu Žabac i stranac u gradskoj knjižnici Ante Kovačića u Zaprešiću. Predstava je nastala prema slikovnici Maxa Veltueisa, problemskoj slikovnici za poticanje i razvijanje tolerancije te uvažavanja različitosti, namijenjena najmlađima. 1. listopada u 9 sati u prostorijama kluba Zaprešićana Zaprešćan kod Novih Dvora održat će se likovna radionica. U organizaciji modelarskog kluba Zaprešić 1. listopada u 9 sati na letalištu u Buševcu kraj Velike Gorice održat će se 10. kup Hrvatske Zaprešić F3J. 1. listopada u 10 sati na atletskoj stazi Srednje škole Ban Josip Jelačić klub Zaprešićana Zaprešćan organizirat će 8. romobilijadu.
1. listopada u 10 sati Lovačko društvo Zaprešić na Vrbini održat će natjecanje u gađanju glinenih golubova. Pozivaju se roditelji na dječji sajam, rasprodaju rabljene dječje garderobe, igračaka za novorođenčad i djecu do 14. godine. Na rasprodaj možete prodavati cjelokupnu opremu za djecu, kao što su odjeća, obuća, igračke, kolica, sjedalice. Zainteresirani se mogu javiti na broj telefona 33919888 zbog rezervacije mjesta. Sajam će se održati 1. listopada od 15 do 18 sati u prostorijama Srednje škole Ban Josip Jelačić. U povodu 110. godišnjice djelovanja Dobrovoljno vatrogasno društvo Zaprešić, 1. listopada u 17 sati održat će svečanu sjednicu u velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić.